Pozdravljam naše gledatelje. Vi gledate naš hrvatski TV magazin. Ostanite s nama. Glazba, ples i ukusna jela dočekali su goste u Birjanu. U baranjskom naselju već 12. put održan je mjesni hrvatski dan. Nakon svete mise na hrvatskom jeziku kojom je započeo hrvatski dan, uslijedio je folklorni program na lokalnoj otvorenoj pozornici. U programu je sudjelovala lokalna plesna skupina zajedno sa ženskim pjevačkim zborom Augusta Šenue i kulturno-umjetničkom društvom Marica, a zatim su organizatori poslužili goste miješanim paprikašem. Priredba se završila veseljem uz pratnju orkestra Baranja. Hrvatska samouprava Birjana održala je 12. hrvatski dan 29. lipnja. Programi koji su započeli poslije podne održani su na Birjanskom trgu crkve. U 16:30 pod vodstvom Ondraši Đule, župnika iz Herceg Siluša, započela je sveta misa na hrvatskom jeziku. Na svetoj misi smo mogli čuti lijepe crkvene pjesme u izvedbi ženskog pjevačkog zbora Augusta Šenue iz Pečuha. Ulice Birjana bile su glasne hrvatskom glazbom. U baranjskom mjestu održan je naime Hrvatski dan. Drago nam je, poštovani gledaoci, ja sam Ilica Murinji-Šoroš iz Birjana, predsjednica Hrvatske samouprave i organizator ove Hrvatski dan u Birjanu. Kako izgleda to naš Hrvatski dan? Pa sakupljanje pred našeg kulturnog doma, čekamo naše goste, oni koji tjedu nastupati i naravno koji tjedu nas gledati. To je okolica sela iz Birjana gosti i još iz mojeg rodnog sela iz Gare. Došli su naravno. I plus, pa kako izgleda to, kako sam i rekla, počinje sakupljanje gosti i onda dolazi hrvatska misa. Velečasnik iz Hrvatske je došao, Ondraši Đulo, on je nam predavao u misu. Jako nam je drago da je došao, to je prvi u Birjanu, u selo, da je držao hrvatsku misu. Pored toga došao je iz Olasa naš velečasnik i on je bio s nama. I poslije mise organiziramo kulturni program. Na kulturnom programu nastupa naš pjevački bor August Šenua, onda naša plesna grupa iz Birjana, dvoje ples ćemo pokazati i naši poznanici koji svake godine dolaze kod nas iz Salante, plesna grupa. Poslije kulturnog programa dolazi fina večera, što moj tata kuha, on je pravi naš kuhar kao svake godine, fin od grava će kuvati fin guljaš i onda družimo se do zore jer orkestar Baranja nam svira do zore. Na pozornici je publika mogla vidjeti tradicionalne plesove, a izvođači su za ovu priliku obukli i narodne nošnje. Svoj program je predstavila i lokalna plesna skupina. Za članove je važno na ovaj način njegovati tradiciju. Danas naša grupa, Hrvatska plesna grupa Birjana, će prikazati šokačke plesove iz Kašada, što nas još prije 5-6 godina naučila Rita Vorgić. Sad ćemo ponoviti tu koreografiju i ne mogu izostati bunjevačke igre iz mojeg sela Izgare. Osim nas će nastupiti zbor, ženski spjevački zbor Augusta Šenua iz Pečuha i Kud Marica iz Salante sa dvije grupe, dječje grupe i odrasli. Svakako plešamo baranjske šokačke plesove, pošto je Birjan šokačko selo. Naglašavamo najviše te šokačke plesove, a pošto sam ja iz Gare i najviše znam bunjevačke igre, zato najviše plešamo pored šokačkih bunjevačke, a imamo i bošnjačke plesove, što nas je naučila još Ramuna Stivić, to jest ti. I imamo jednu
šokačku koreografiju iz Santova, što si nas isto ti naučila kad sam ja bila na porođajnom. I mislim da imamo još jednu makedonsku koreografiju. Osim lokalne birjanske hrvatske plesne skupine, ove godine, kao i prethodnih, nastupio je i ženski pjevački zbor Augusta Šenoje iz Pečuha. Ovaj put smo od njih čuli izvedbu baranskih hrvatskih pjesama. Pa danas sam stigla u Birjan sa ženskim pjevačkim zborom Augusta Šenoje. Mi ćemo danas ovdje nastupati i otpjevati baranjske pjesme, ali moram reći da sam ja i osobno vezana uz Birjan, pošto članice Hrvatske samouprave su mi drage prijateljice, a mogu reći da smo i u obitelji i ako bih bila skromna, ne bih rekla, ali pošto nisam, moram reći da ja uvijek kažem da sam ja u Birjanu doma. U posljednjih 12 godina lokalna plesna skupina nastupala je na mnogim mjestima i ugostila brojne plesne skupine. Jedna od njihovih stalnih suradnji je s Hrvatima iz Salante s kulturnom udrugom Marica. Ove godine su došli s tri plesa i prikazali hrvatske koreografije sa svojim odraslim i dječjim grupama. Dolazili smo iz Salante i mi smo kulturno-umjetničko društvo Marice. Dolazili su odrasli i djece i plesat ćemo slavonijske, bunjevačke i bošnjačke plesove. Plešem u Salanti i mislim da od 7 godina plesam. Mnogi su bili znatiželjni za kulturni program. Trg ispred crkve bio je pun. Osim glazbenih i plesnih nastupa, organizatori su pripremili i ukusna jela. Ove godine goste su dočekali s tradicionalnim miješanim paprikašem koji je Tibor Murini pripremio s dodatkom graha od srca. Moj je najbolje spurkot les bobol. Šertiš, marha i šeć pici ovegen teki starka bobol. Kurvatno ko vam minden készítettem talán, minden birkát, marhát, vegyespörét, babgulyás, tehát leginkább ezek mennek. Ezek. Most ez valami egy kicsit más formában van, hát inkább pörkölt a jellege, de egy kis bab is legyen bennem, mert mégis, hogy valami kis nyárias étel legyen benne. Tudjálok, hogy a lányom még ide költöztek, és ők lettek ugye a horvát kisebbségnek itt az irányítói, és akkor mivel én egy kicsit értek a főzéshez, és akkor így én lettem ez a én lettem az áldozat. Fágáskod? Hú, hát ott osztottam mindet, ott hurka, kolbász, ott vérsütünk, májat, hát az egy hatalmas buli, hatalmas, az nagyon jó buli, ja. Háznál csináljuk, meg 25-30 kaja, pia, olimpia, minden. Kako je to bio običaj na starim tradicionalnim zabavama, tako je i u Birjanu dan završen glazbeno-plesnim balom koji je trajao do kasnih sati. Glazbu za pes osiguralo je Orkestar Baranja koji je jedan od najčešće slušanih hrvatskih bendova u okolici. Možemo ih čuti na brojnim događajima od lokalnih fešti do velikih koncerata. Pa došli smo već zato da sviramo na večer bal, ali inače već je tradicija da Orkestar Baranja i prijašnji orkestar gdje sam ja svirao, mi sviramo večerašnji bal Tulum do zore.
I sad smo prije tjedan dana svirali u Lotaru, svirali smo već u Kašadu, ali ićemo u Kašad 17.8. Onda ićemo svirati u Kukinj na Proštenje Bučuru, to će biti 27.7. Onda 7.9. ćemo svirati u Pečuhu na Danu narodnostima, jer ova tradicija što je počela, do sada nije bilo bala, ni fešte, ali prošle godine na moju inicijativu su prihvatili, pa će biti, ja mislim, tako izgleda do sada, da ćemo i tamo svirati jedno sat vremena na trgu, na Sečenjevom trgu. Pa probe, nažalost, nemamo. Nemamo za to vremena i ne sviramo sad toliko često. Mjesečno jedan put, dva put. Sad smo malo više puta, ali planiramo svakako, i mogu još jednu tajnu odati, 27.12. je li u Expo centar stiže Severina i tamo ćemo opet mi biti i svirati i tamo ćemo neke nove pjesme naučiti. Dakle, svakoga rado očekujemo. Tradicionalni Birjanski hrvatski dan okuplja Hrvate iz cijele okolice, stariju i mlađu generaciju podjednako. Zato jer tata svira i mama pleše i dida kuha i hrvatski dan je. Hvala vam na današnjoj pažnji. Vidimo se opet.